Lijep pozdrav, dobrodošli u vijesti STV-a. U dalje je obilježena 33. godišnjica pogibije 39 hrvatskih policajaca, pripadnika Zbora narodne garde i civilne zaštite, koji su 1. kolovoza 1991. godine ubijeni u napadu tadašnje JNA i pobunjenih Srba na policijsku postaju i selo. Jedan je to od najkrvavijih događaja s početka Domovinskog rata, nakon kojega je uslijedio etnički progon svog nesrpskog stanovništva s područja Dalja, Erduta i Aljmaša. Još jedna tužna obljetnica u Dalju i susret ispred daljske policijske postaje. Već 33 godine prošlo je od tragedije koja se dogodila ovdje i u crno zavila brojne hrvatske obitelji. Otišao je s mirisima jutra. Posebno je emotivno dok se čitaju imena i prezimena 39 ubijenih hrvatskih policajaca i branitelja. Ivan Horvat. Jovica Matin. Svi su dani teški, a ovaj je najteži, najteži. Ovaj mlad je bio, 23,5 godine imao kad je poginio, baš u policiji je poginio tu stanice, kad su ovi pucali tu od crkve njihove. I onda u treći dan su nam tek javili da je poginio. Onda li izveli i sviju na groblje, tako, ko snopove poslagali. I kad smo mi došli, ja i moj suprug, vidimo njega. Kiša cijelu noć je lila na njih. I je šta da vam više kažem, najteže je roditeljima kad izgube svoje dijete. Sina je tog 1. kolovoza izgubila i Kata Kovčalija iz Dalja. Otišao je, nije se ni vratio, ostavio dvoje djece, ženu. Kako je danas živjeti s tim? Ne moraš i pričati. Imaš li mamu, imaš. Ružu, ne daj Bože nikome. Ode sam se u dvorištu, dan noć. Godine su prošle, ali sjećanje je živo kao da se jučer dogodilo, kažu iz obitelji poginulih daljskih policajaca i branitelja. Teško i priteško, a tako živimo, još smo živi i mislim se koliko je godina prošlo, pa evo opet se živi, nisi ništa. Moramo živjeti, ali šta je teško, ne mere gore biti. Sve je krenulo u ranu zoru, prisjeća se jedini preživjeli policajac Josip Čičak. Do zuba naoružani Srbi napali su sa svih strana, a kada nisu uspjevali zauzeti policijsku postaju, udarila je jugovojska tenkom s mosta. I pucao je otale u nas. I šta je rekao, ajde bre ustaše, predajte se, pošteno će narod da vam sudi. Šta će mi suditi narod, nisam nikog ni napadao ni ništa, ali eto, to je njihovo i ovaj tak da smo, eto, ono, kako se predati, zaklaće mi lupti, pogotovo ovi iz Borova sela, ti sa Ozrena, ti četnici, to su strašni četnici i nema šta, i iz Srbije, ti dragovoljci njihovi. Svečanim korakom, tu, vaj! Vijence su podno spomenika ispred daljske policijske postaje prvo položile obitelji poginulih branitelja, potom i državna i lokalna izaslanstva te predstavnici policije, vojske i braniteljskih udruga. ...33 godine je prošlo od zločina koji se dogodio ovdje u ovoj zgradi, a onda nakon toga i u cijelom području ovoga dijela istoka Hrvatske, i u Erdutu, i u Dalju, i Aljmašu. I danas se prisjećamo tih žrtava, prisjećamo se tih ljudi koji su tada bili i mučeni i ubijani samo zato što su bili Hrvati. Samo zato. I ne smijemo to zaboraviti, ne smijemo to zanemariti. I ono što svaki puta kažem i svaki put ću to i ponavljati, mi koji smo još živi svjedoci tih vremena, mi koji znamo što se događalo, moramo to prenositi na generacije koje dolaze iza nas. Imamo tu obavezu vis-a-vis mladih generacija i Republike Hrvatske svjedočiti istinu o herojskoj borbi hrvatskih branitelja koji su dali ovdje svoje živote prije 33 godine u obrani ove policijske postaje, u obrani ovoga mjesta i u obrani Republike Hrvatske.
Mlade generacije moraju znati da je Republika Hrvatska nastala na časnoj i ponosnoj obrani hrvatskih branitelja i da danas živimo u demokratskoj i slobodnoj Hrvatski zahvaljujući upravo ljudima koji su dali svoje živote za neovisnu Republiku Hrvatsku. Ono što se dogodilo u Dalju je nešto što se ne smije nikada zaboraviti. Mi koji smo ovdje vodit ćemo brigu o tome da svake godine se ovdje pojavimo, ali ne samo na ovaj dan, nego tijekom čitave godine za sve ono što je bitno za ljude koji ovdje žive, koji ovdje žele graditi obiteljski život. Ono što posebno evo ističemo i 1.8. i te krvave jeseni, krvavog ljeta što se dogodilo početkom 90. godina u stvaranju samostalne i neovisne Republike Hrvatske, žrtva brojnih naših branitelja, stradanje nedužnih civila je nešto što mora ostati trajno upisano u temelje naše domovine. A upisano će ostati i u knjigama kao što je ova pod naslovom Aljmaš Dalji Erdut u Domovinskom ratu autora Frane Tokića i Marina Banovića koja je svečano predstavljena u Dalju. Prva ideja kad smo počeli raditi na knjizi je bilo da popišemo imena svih koji su poginuli i ugradili svoje živote u stvaranje Republike Hrvatske. Ta ideja, normalno kad smo počeli istraživati, je narasla, tako da knjiga ima još neka dodatna poglavlja. Konkretno i detaljno smo obradili samu bitku 1.8. Zatim nametnulo se pitanje i ratnih zločina. Znači, ratni zločini su obrađeni na više od 50 stranica. Nažalost, ovdje je došao posi Željko Ražnatović Arkan i on je odgovoran za najveći broj mrtvih ili ubijenih nakon 1.8. Inače, 1. kolovoza stugom se prisjećaju i Aljmašani, oni su tog dana 91. godine nakon pada policijske postaje u Dalju morali napustiti svoje domove, a spašeni su šlepom za rasute terete Dravom do Osijeka. Za najugroženije Osječane i obični dani borba su za preživljavanje. Svjetlu točku, barem djelomično, predstavlja im pučka kuhinja, u kojim se nastoji svakodnevno osigurati kvalitetan topli obrok. Iz Caritasa poručuju kako kuhinja ima dovoljno kapaciteta i za nove korisnike te podsjećaju da najsiromašnijima može pomoći svatko od nas putem donacija ili volonterskim radom. Dok dio građana razmišlja hoće li danas kuhati kod kuće ili jesti u finom restoranu, dio je zahvalan s onime što se nađe u ovim zdjelicama. Premda imati normalan obrok osnovna životna potreba, on nije svakome jednostavno dostupan. Tako je i Janki koja već godinama živi na rubu siromaštva, a spas, barem kada je hrana u pitanju, pronalazi u osječkoj pučkoj kuhinji. Nemam hladne vode, nemam, ne mogu si ventilator kupiti da se rashladim. Imala sam režav koji sam odbacila jer skoro me uspavalo, to kad pokipi nema taj sigurnosni ventil da zatvara. Tako da ne znam šta da vam kažem, ako je ovo normalno onda nemam riječi. Samo ta hrana recimo kad za 3 dana, kad nemaš struju, nemaš frižider, ta hrana se pokvari. Kako? Mislim, ne znam šta da kažem. Ekonomska kriza i inflacija pogađaju sve, i one dubljeg, ali i praznijeg džepa. Tijekom posljednjih nekoliko mjeseci i Jakobova realnost postala je čekanje ručka u Gupčevoj 10. Ljepota Hrvatske države me dovezla do ovle. Zato što niko nikada nije pitao mene jer sam ja naplatio od nekoga nešto, nego uvijek meni reku 8 dana ja moram platiti. Jel valja njihova hrana? Valja. Pomaže li vam to? Naravno da pomaže, ne pomaže, ne dolazio. U Caritasovoj pučkoj kuhinji zaposlenici imaju pune ruke posla, jer osim što svakodnevno kuhaju za 100-tinjak korisnika, brinu i o prehrani onih smještenih u centar za prihvat beskućnika. Što se tiče profila korisnika, tu imamo i različitih godišta i različite su okolnosti koje su dovele do takvog stanja da moraju potražiti našu pomoć. Tako da mi imamo manji broj obitelji sa djecom, ali uglavnom su to po profilu samci i u trećoj životnoj dobi. Na dnevnom meniju trude se svima njima osigurati raznovrsne namirnice i što kvalitetniji obrok. Tu nam pomažu i nekakve donacije kao što imamo suradnju s jednim trgovačkim centrom gdje dobivamo svježe voće i povrće i to ono pred istek roka, tako da u jednu ruku i pripremimo, a u drugu ruku i spasimo hranu koja bi se možda bacila, ali svakako te namirnice su nama korisne, vrijedne i od toga pripremamo velik broj jela koja su evo od sezonskog voća i povrća, a isto tako
dobar dio namirnica i kupujemo, pogotovo meso. Za sada, kaže, imaju dovoljno hrane za sve, čak i ako dođe do povećanja broja korisnika. A s obzirom na to da svaka pomoć dobro dođe, podsjeća kako svi građani dobre volje mogu donirati namirnice, ali i pomoći im u radu volontiranjem. Mi najčešće tražimo nekakve volontere na duži rok, tako da smo imali jednu suradnju kad se radi pogotovo bolesnim osobama, pa su im studenti nosili određeno vrijeme, ali često puta je problem i kod volontera što ne mogu u svako doba moći volontirati, odnosno to bude nekakve kratkotrajne aktivnosti, tako da evo, onda ih angažiramo i po potrebi. Caritas radi cijele godine, a svi zainteresirani mogu im se javiti u bilo koje doba dana. Jedna od zasigurno najpoznatijih manifestacija za djecu Zemlja bez granica ove godine ponovno će zasjeti u punom sjaju. Naravno, to neće moći bez onih zbog kojih Udruga Breza sve ovo i radi, a to su djeca koja se od danas mogu prijaviti na brojne zanimljive radionice. Od danas otvaranje obraza za prijavu na više od 30 radionica ovogodišnje Zemlje bez granica na web platformi www.zemljabezgranica.com. Mogu se sva djeca prijaviti koja to žele, roditelji mogu pomoći, ali ako baš eto zašteka kod baka, djedova ili nekoga, mogu uvijek nazvati na naš broj, to je 031-272-818. Naravno, negdje do 4 sata. A svi koji se prijave moći će i sudjelovati u čarobnoj Zemlji bez granica, koja se konačno nakon niza godina vraća u tvrđu, i to od 26. do 30. kolovoza i pod nazivom Izazovi i svijet. Radionica je 32 i kako se to očekuje od Zemlje bez granica, sve su pomno osmišljene, zabavne i drugačije od drugih. Posebno nas raduje što ima ideja koje su nekako i nas iznenadile kao organizatore. Recimo, organizirat ćemo izložbu zjaka. Ja mislim da to nikad nije bilo u Hrvatskoj, a ne znam da li je bilo i u svijetu. Svjetska premijera. Mislim da je svjetska premijera zjaka. Stvarat će se Donji Gornji Čudograd, imamo znači od filmske šminke do raznog body paintinga, nekih kreativnih izričaja u plesu, u glazbi, u cirkusarijama, žonglerarijama ili već ne znam svemu što djeca drže da im je zanimljivo. Na radionicama u tvrđi, gdje će kroz tjedan dana koliko traje Zemlja bez granica biti izgrađen Snovograd, minimalno će moći sudjelovati 750 djece, a sve ono što će stvarati posljednjeg dana na festivalu svi će moći i vidjeti. Ovaj festival, kako kaže Suzana, prije svega radi se kako bi se razveselilo i zabavilo djecu, a poticaj uz ostalo je bio jedan veliki problem koji imaju današnja djeca, a to je usamljenost. I u tome se u ovom Zemljom bez granica željelo doskočiti. Da otvorimo mogućnost, bar jedan dan u godini, dati priliku djeci da imaju vrijeme za stvaranje odnosa. Da upoznaju drugo dijete, ne online, nego da ga u stvari žive s njim, grade s njim, da li mali grad, da li, ne znam, frizerski salon, da li će pet zajedno kolača. Evo, sjetila sam se, bit će neka srednjovjekovna radionica, stari recepti, kako se nekad jelo u Austro-Ugarskoj u ovim prostorima. Tako da jednostavno, to je prilika, to je nešto što je Zemlja bez granica prati cijelih, rekla bih, 20 godina, a to je da odgovaramo na sadašnje poteškoće u društvu ili, recimo, rekla bih, problematiku. Ako je suditi po svim onim brojnim radionicama Zemlje bez granica koje su se do sada mogle vidjeti, zasigurno će tome uspjeti, na radost malih, ali i velikih Osječana. Osječko ljeto kulture koje se u gradu na Dravi održava od kraja lipnja nastavit će se i u kolovozu. Sinoć je odigrana premijerna plesna predstava, u dvorištu glazbene škole svirala se klasika. Plesni tjedan Oljka završio je sinoć premijernom autorskom plesnom predstavom osječke plesne pedagoginje i umjetnice Martine Terzić Instant. Instant je engleski termin koji je u naš rječnik ušao kao oznaka za proizvode dostupne odmah, bez čekanja ili pripreme. Najčešće su u pitanju prehrambeni proizvodi kao što su juha, dječja hrana, riža, krumpir, pire, kava. U predstavi autorica dovodi u korelaciju pojavu instant proizvoda i ljudskog odnosa prema vremenu unutar suvremenog načina života. Thank you.
Kroz nju publika je mogla pogledati umjetnost pokreta, umjetnost pričanja priče kroz plesni performans, ekspresiju emocija, stanja, odnosa i događaja koji nas okružuju. Predstavili su se osječkoj publici i violončelist Hrvoje Hrešić i pijanistica Katarina Berio Quintero. I to sa klasičnim glazbenim djelima, među kojima bio je i Beethoven. Jako često lome koplja između klasike i romantike kod njega, jer nekako on je uspio nekako zagrliti tu bečku klasiku gdje je učio od jednog Josefa Haydna. S druge strane je uspio otvoriti vrata za romantiku. Ja mislim da je jednostavno stvarno smijemo pokazati i jednu i drugu stranu od Beethovena. Mislim da nije loše svirati ga na klasičan način, ali u isto vrijeme mislim da nije loše i pokazati romantične strane njegove kompozicije, jer čak i u ovom njegovom ranom opusu on ima neke naznake romantizma koje su jako jasne u tehničkim izvedbama. Hrešić, rođeni Baranjac, nagrađeni je violončelist, koji kroz svoj život razvija interes ne samo za sviranje, već i za pedagogiju, pa osim profesorske pozicije pri Državnom glazbenom učilištu u Stuttgartu, gdje je sa 24 godine bio najmlađi profesor u povijesti postojanja učilišta, Hrvoje u slobodno vrijeme predaje punim angažmanom kroz usavršavanje i seminare diljem Njemačke, Austrije i Hrvatske. U svom umjetničkom opisu ostvaruje i snimke, albume, koncerte i recitale za nekoliko nakladničkih kuća i državnih radio-televizijskih kuća diljem Europe, surađujući pritom sa mnogim svjetskim relevantnim umjetnicima, dirigentima i orkestrima. Katarina Berio Quintero, poznata solistica i komorna glazbenica, dobitnica je brojnih nagrada na međunarodnim natjecanjima, a nastupa i sa uglednim svjetskim orkestrima. Osječko ljeto kulture među ostalim nastavlja se u subotu kada će u 11 sati u maloj dvorani Kulturnog centra za najmlađe biti projekcija filma Lesi 2 Nova pustolovina. Na večer, za one nešto starije, na rasporedu je koncert Lomljenje metalom Open Air koji će u dvorištu Stare pekare započeti u 20 sati. Atletski klub Slavonija Žito ima sve bolje rezultate na domaćim, ali i međunarodnim natjecanjima. I ponebolji atletičari vrlo su važan dio hrvatske reprezentacije. U Varaždinu je održano državno prvenstvo za juniore i juniorke, na kojem su se ponovno istaknuli Osječani sa osvojenih 6 novih medalja. U Varaždinu je održano atletsko prvenstvo Hrvatske za juniorke i juniore na kojem su predstavnici atletskog kluba Slavonija Žito osvojili 6 medalja, od toga 4 zlatne i 2 srebrne. Mia Wild je državna prvakinja na 100 metara s rezultatom 11,96 sekundi, a titulu je izborila i u svojoj primarnoj disciplini 100 metara prepone. U toj je utrci slavila s vremenom 13,56 i tako opravdala ulogu favoritkinje uoči početka natjecanja. Mia je nastupila i na 200 metara i zauzela
zauzela drugo mjesto, prva je bila Lara Jurčić iz Zagreba. Sa tri odličja Mija je bila među najuspješnijim atletičarima državnog prvenstva. Inače, ponajbolja hrvatska sprinterica kreće u Sloveniju gdje će se u Mariboru pripremati za svjetsko juniorsko prvenstvo koje ju čeka krajem kolovoza u Peru. I tu se može očekivati novi veliki podvig sjajne osječke atletičarke. Što se ostalih rezultata tiče, na državnom juniorskom prvenstvu u muškom u skoku u vis dominirao je David Kurtek, preskočivši letvicu na visini od 1,94 metra i tako potvrdio dobru formu ove sezone. Juniorski prvak Hrvatske postao je Jakov Maričak u skoku s motkom. Za prvo mjesto ovoga puta mu je bila dovoljna visina od 3,80 metara. Srebro je osvojila Paula Šljivac u bacanju kladiva. Inače, cijelo ljeto je bilo odlično za osječki klub koji je na svakom važnijem natjecanju hrvatske reprezentacije imao predstavnika, a i sve je više osjećana u reprezentaciji Hrvatske u svim dobnim kategorijama. U mjesecu rujnu uslijedit će novi izazovi kada su na rasporedu dva državna prvenstva za mlađe seniore i kadete te kup za kadete, zatim petero meč reprezentacija te Hanžekovićev memorijal, gdje uopće ne sumnjamo kako će doći nova berba osječkih atletskih medalja. Nakon sporta pogledajmo i kako nas vrijeme očekuje sljedećeg dana u prognozi Kristijana Božarova. Vrijeme će sutra u Slavoniji i Baranji biti djelomično sunčano, a uz povremeno više oblaka mogući su pljuskovi s grmljavinom, vjerojatnije ujutro i sredinom dana. Vjetar slab do umjeren sjeverozapadni i sjeverni. Jutarnja temperatura bit će od 18 do 21, a najviša dnevna između 29 i 32 Celzijeva stupnja. I u Osijeku i okolici bit će sunčano uz moguće pljuskove s grmljavinom u prvoj polovici dana. Puhat će slab do umjeren sjeverozapadni i sjeverni vjetar. Temperatura ujutro od 18 do 20, a danju od 30 do 32 Celzijeva stupnja. Bioprognoza će biti nepovoljna. U subotu će biti oblačnih i djelomično sunčanih razdoblja uz mjestimičnu kišu ili grmljavinske pljuskove. Vjetar će biti slab do umjeren sjeverozapadni. Jutarnje vrijednosti kretat će se od 17 do 20, a dnevne između 27 i 30 stupnjeva. Nedjelja donosi djelomično sunčano i većinom suho vrijeme uz slab sjeverozapadni vjetar. Jutarnja temperatura bit će između 14 i 17, a dnevna između 27 i 30 Celzijevih stupnjeva. Bilo to sve u vijestima, poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti i doviđenja do novoga susreta.